A ovaj sukob između premijera i predsjednika države kao i ostale političke aktualnosti komentirat ćemo sa članom predsjedništva SDP-a i saborskim zastupnikom Domagojem Hajdukovićem. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima. Pa, za početak, jesmo li sad već ušli u neku fazu bizarnosti u ovom dopisivanju oko sazivanja sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost? Pitam vas to zbog toga što smo doista u jednoj ozbiljnoj situaciji. Dakle, osim ove zdravstvene krize, borbe sa koronavirusom, imali smo i ovaj slučaj na Markovu trgu, dakle, tu radikalizaciju. Niz je zapravo tema. Vidjeli smo sada da je podugački popis onoga o čemu bi htjeli razgovarati s jedne strane predsjednik države, s druge strane premijer. I onda se zapravo zapinje na ovim tko je potpisao poziv, kako to zapravo ide. A sve bi mogao riješiti jednostavno jedan telefonski poziv. Pa svakako mislim da je vrijeme da se sastanak vijeća održi. Kao što ste rekli, onda ne moram ja objašnjavati da je situacija više nego, recimo to tako, delikatna i da jako puno tema se treba naći na dnevnom redu. No ono što je tu problem po meni i gdje ja vidim glavni krimen i zapravo kamen spoticanja u ovome svemu je premijerovo inzistiranje na takozvanom sustavu domovinske sigurnosti, koji ne može zamijeniti niti derogirati sustav nacionalne sigurnosti. On može biti potporni, suplementarni, ali ne može biti onako kako je to primjer barem. Dobro, ali sada se čini da je predsjednik države prešao preko toga, dakle nije danas spominjao više nikakvu koordinaciju. Dakle, sad je problem od koga on, odnosno njegov ured, dobiva poziv. Dakle, danas je nazvao predstojnika ureda premijera kaluđarom. Dakle, ulaze opet u tu neku polemiku koja onda daje, naravno, dodatne metke s druge strane premijeru kojem onda odgovara, pa ga optužuje da on zapravo u sprezi sa domovinskim pokretom izvlači zapravo pažljivo, kaže Plenković, da zapravo premijer, predsjednik države pomno priprema svoje medijske nastupe i epitete s kojima ga časti. Ma, rekao bih da je to već i prije otišlo u ovu pred ad hominem fazu, odnosno preosobnu. Mislim da, kao što ste rekli, telefonskim pozivom se može dosta toga riješiti. Ali opet, za svađu treba dvoje. Ja ne bih tu sada posebno apostrofirao niti krimen jednoga, niti krimen drugoga. A mislim da je predsjednikovo inzistiranje da se vijeće održava po zakonu jedino što je zapravo i prihvatljivo. Dobro, vidjet ćemo. Dakle, hoće li se ipak dogovoriti, kaže predsjednik države, očito nam ne ide iz prve. Međutim, tu je još jedna tema koja se jučer otvorila. Isto je zapravo bila dio pisma koje je stigao s Pantovčaka u Banske dvore. Dakle, to je sudjelovanje oporbe u ovom upravljačkom odboru koji je zadužen za nacionalnu strategiju. Premijer je to glatko odbio. Podsjetio je zapravo na nekakva događanja od prije nekoliko mjeseci, ljetos, kada su svi članovi oporbe na koje on pozivao sastanak odbili taj njegov poziv. Sada zapravo je javna rasprava o nacionalnoj strategiji, a što se tiče oporbe, ona može i sudjelovati u toj javnoj raspravi, a onda i kroz saborske odbore kao i kroz plenarnu sjednicu. Dakle, moram reći nekoliko stvari zbog javnosti prije svega. Naime, prema zakonu, nacionalna razvojna strategija trebala biti donešena u ožujku. Možemo prihvatiti činjenicu da zbog situacije, zbog pandemije, ona tada nije mogla biti donešena. Premijer kad je pozivao oporbu, je pozivao oporbu, ali je pozivao jednog po jednog čelnika, što smo mi ocijenili neprihvatljivim. Dakle, ako želi razgovarati s oporbom, ne vidimo zašto se ne bi moglo razgovarati sa cijelom oporbom i zašto se mora razdvajati, recimo to tako, sastanke. Novi predsjednik SDP-a je također pozvao gospodina Plenkovića na dijalog, da postoji puno otvorenih tema oko kojih trebamo razgovarati i tu nije bilo rezultata. A specifičnost je ovakvih i sličnih dokumenata kada dođu u saborsku raspravu da se oni ne mogu, za razliku od zakonskih prijedloga, mijenjati. Dakle, nema amandmana. Kada uđe u saborsku formalnu proceduru, više se, dakle, tekst, nema intervencija u tekst. Dobro, što možete, znači, sudjelovati u ovoj javnoj raspravi, ne, znam, dati svoje prijedloge, pa svakako utjecati zapravo na konačni tekst. Svakako, dakle, kao i svi ostali građani. Međutim, mi smo tijelo koje tu nacionalnu strategiju treba donijeti. Mislim da je bilo minimalno fair i minimalno korektno da smo bili pozvani na sastanak, da smo bili uključeni barem u ovaj zadnji finalni dio
izrade strategije prije nego što je ona otišla u javnu raspravu. Naravno, mi ćemo svoje pravo i kao građani i kao politički akteri iskoristiti, sudjelovat ćemo u javnoj raspravi i vidjet ćemo na kraju koje će naše prijedloge vlada prihvatiti, odnosno odbiti sa kojim argumentima. A u Saboru jedino što će nam preostati onda je raspravljati, jer kažem, nema intervencije u tekst u jednom trenutku kada to uđe u saborsku raspravu. Jeste li uspjeli zapravo pogledati, pročitati tu strategiju? Ona je od jučer zapravo dostupna cijeloj javnosti. Što mislite o njoj, koliko je ona na nekakvim realnim osnovama kada se pogledaju trenutno stanje i konačni ciljevi? Svi će se složiti da u tom pravcu treba ići, ali tu naravno uvijek pitanje je provedbe. Pa nisam još imao vremena pročitati i proučiti strategiju u detalje. To smo svakako počeli. Mi u klubu zastupnika SDP-a smo o tome počeli raspravu, odnosno podijelili smo materijale i zaduženja. Isto kao što sam isto učinio i u Odboru za europske poslove, koji je jedan od odbora koji će sigurno raspravljati o ovome. Ono što treba reći u ovom trenutku je da je Nacionalna razvojna strategija jedan opći dokument, dakle vrlo opći, ali koji može dati konture onoga kako i u kojem smjeru se želimo razvijati. Isto tako, bojim se, i tu se moram složiti sa predsjednikom Republike koji je rekao da će tu biti puno copy-paste-a, odnosno izraži i zalijepi, da ne vjerujem, barem po onome što sam do sada vidio, da se zaista uložilo pravog truda da se napravi jedan cjeloviti, kvalitetni dokument koji jasno ocrtava viziju za sljedećih 7 godina Hrvatske. Vidjet ćemo da u konačnici kako će izgledati sama strategija. Međutim, znamo što se tiče samog djelovanja oporbe, što premijeru se također naravno ne sviđa. To je cijeli ovaj niz interpelacija koje je do sada pokrenut i koji će se tek pokrenuti. Ono što SDP predlaže i ide zapravo sljedeći tjedan u prikupljanje potpisa, ako se ne varam, to je interpelacija o projektu Slavonija, Baranja i Srijem. Vi ste posegnuli zapravo za jednim novinarskim člankom u kojem jasno je nabrojano zapravo nekoliko utjecajnih lokalnih HDZ-ovaca koji su dobivali novac, evropski novac, ali ne samo oni, nego i članovi njihovih obitelji, uža i šira rodbina, možemo to tako reći. E, sad premijer je baš to primijetio, rekao je da zapravo ste u sprezi sa autorom tog teksta, da nakon što je objavljen taj tekst, 3 dana nakon toga dolazi do interpelacije, a i da sam autor teksta nikada nije provjerio te podatke u Ministarstvu za regionalni razvoj Europske fonde. Pa ovako ću vam reći, dakle, budući da sam jedan od onih koji rade na toj interpelaciji, znači, prije svega mislim da premijer ne razumije očito kako demokracija funkcionira i da su neovisni mediji jedan od bitnih aktera u modernoj demokraciji, te da nezavisno novinarstvo, istraživačko novinarstvo je zapravo jedan od alata kojim se nadgleda izvršna vlast. Naravno da će oporba koristiti tekstove koje pišu novinari, naravno da će oporba pratiti medije, naravno da će oporba razgovarati i među sobom i sa novinarima ukoliko se takvi tekstovi objave. Mislim da je to nešto sasvim normalno, što u svakoj funkcionirajućoj demokraciji je onako dano, znači to je nešto što se radi. Što se tiče provjere podataka, dakle ako uzmete javno dostupne podatke o dobitnicima potpora, vidjet ćete da zaista sve kako se navodi u tekstu tako i stoji. Ono što sam ja do sada provjerio radeći na interpelaciji, dakle nekih 80% podataka koje sam do sada provjerio, svi se poklapaju. Prema tome, novac su dobivali viđeni dužnosnici HDZ-a, bilo bivši, bilo sadašnji, njihova šira i uža obitelj, njihovi prijatelji, kumovi, susjedi, ortaci, partneri, ne znam nija što i ne znam nija tko, i to ne samo direktno, nego indirektno. Dakle, kada bi jedinica lokalne samouprave, odnosno komunalno poduzeće u sklopu jedinice lokalne samouprave dobilo neki natječaj, odnosno novac, raspisalo bi natječaj za podizvođače ili izvođače i te natječaje bi dobivali isto ili financijeri HDZ-a ili ljudi bliski HDZ-u ili opet rodbina, članovi obitelji itd. Taj dio je malo teže istražiti, odnosno treba puno više vremena i truda. Ovaj, dakle, o direktnim potporama je puno lakše. Prema tome, kao prvo, ne shvaćam zašto premijer se boji valjda medija, neovisnih ili novinara. Naravno da je mediji neovisni su jedan od stupova demokracije. Interpelacije su legitiman način na koji oporba može djelovati. Ja ne znam, odnosno valjda je premijeru krivo što je HDZ bio bezidejna
oporba pa taj institut nije koristio, jer da bi napisali interpelaciju ipak se morate malo i potruditi. A pa bila je interpelacija, ali kažu u HDZ-u da nikad kad su oni bili oporba, te interpelacije nisu ni stizale na dnevni red, jer samo da pojasnimo i gledateljima, interpelacija nije u tom smislu rokovima vezana kao opoziv. Dakle, kada stigne službeni prijedlog o opozivu, onda se on mora raspraviti u Saboru u roku 30 dana. S interpelacijama je drugačije. Dakle, nema nikakvih rokova kada bi se ta točka stavila na dnevni red. Nema rokova, da, ali smo zato prilikom promjene poslovnika, u širom dogovoru koji je trebao biti postignut, dogovorili to da oporba može 2 puta mjesečno 2 točke staviti na dnevni red. Dakle, svojim dogovorom oporba stavlja bilo svoje neke prijedloge, dakle može se raditi o zakonskim prijedlozima, prijedlozima zaključaka ili tako dalje, ili interpelacije. Mi smo dakle odlučili stavljati ovakve točke na dnevni red i stavljat ćemo ih. I mislimo da je izuzetno bitno da hrvatska javnost čuje što se radi, kako se radi, da postoje osnovane sumnje, da se novac ne samo da se ne dijeli transparentno, nego se ne dijeli i meritorno, dakle prema onome načinu na kako bi to trebao i biti dodijeljen. Osim toga, u prilog tome vam ide i činjenica da je Ustavni sud ukinio nekoliko članaka Zakona o poljoprivredi koji su zapravo onemogućavali žalbu onih koji su se javili na natječaje za potpore u kapitalnim ulaganjima u poljoprivredi. Dakle, i to baca sjenu na cijeli ovaj proces ako uzmemo u obzir da su mnogi od ovih visoko rangiranih HDZ-ovaca koji se spomenju i u medijima zapravo novac dobivali upravo za te namjene. To je nekako sve u jednoj županiji Požeško-slavonskoj. Međutim, premijer kaže da je projektom, odnosno savjetom za Slavoniju, Baranju i Srijem 19.000 projekata financirano i da su naravno financirani oni projekti u kojima u općinama, gradovima u kojima nije HDZ na vlasti, da su to zapravo smiješne optužbe. Pa gledajte, financirani su da u svim jedinicama lokalne samouprave manje više, gotovo svi koji su se javljali su i dobivali i nije lokalizirano samo na jednu županiju, Požeško-slavonsku, nju je jednostavno najlakše istražiti i pročešljati jer je najmanja. Ali imate slučaj u Virovitičko-podravskoj županiji, imate u Osječko-baranjskoj županiji, imate u Vukovarsko-srijemskoj, imate u Brodsko-posavskoj. Svagdje je isti obrazac? U pravilu da. Ne nužno dakle da se ovdje radi o visokim dužnosnicima HDZ-a, ali i o HDZ-ovim financijerima, donatorima, ljudima bliskim HDZ-u, rodbinskim vezama, ortacima. U pravilu da. Znači, dobro, HDZ ima 200.000 članova, gotovo je nemoguće izbjeći onda ovakve situacije. Nemoguće izbjeći, naravno. Ja uopće ne sumnjam da ima i HDZ-ovaca, članova i bliskih ljudi koji su i poduzetnici, i poduzetni ljudi i slično. Međutim, zanimljivo je da baš ljudi navezani na određene pojedince dobivaju te natječaje. Zanimljivo je da visoko rangirani bivši dužnosnici HDZ-a dobivaju velike novce i njima bliski ljudi, a te iste novce dijele ljudi koji su bili ili bliski suradnici ili podređeni tom istom HDZ-ovcu. Dakle, postoji tu jako sumnji u transparentan i meritoran proces i to je jednostavno nešto o čemu se treba pričati, jer europski novac nije imun na pronevjere, kao što to u javnosti često se zna ponavljati, jednostavno to treba istražiti. Ako HDZ kaže, kao što je rekao recimo prilikom interpelacije o projektu vjetrenjača Krš-Pađene, ako kaže da je sve čisto, ako kaže da je sve bilo po slovu zakona, čega se onda boje? Onda samo takve rasprave mogu ići njima u korist. Dobro, premijer je isto jučer rekao da je zapravo jasno postupanje oporbe sa svim tim silnim interpelacijama, da je zanimljivo da se sad prava poplava pojavljuje 6 mjeseci prije lokalnih izbora, da se na taj način želi HDZ prisiliti na političku defanzivu, da to neće proći, da se želi imputirati HDZ-u da je to jedna kriminalna, koruptivna zapravo stranka i da je takva i vlada. Pa evo, vidjeli smo danas presudu ne samo bivšem predsjedniku i premijeru Ivi Sanaderu, nego i stranci. Znači, stranci Hrvatske demokratske zajednice. Dobro, premijer kaže da HDZ iz tog doba nije današnji HDZ. Ama gledajte, znači ja sam evo prije nekoliko dana na sjednici prilikom rasprave interpelacije nazvao HDZ kradez. I dalje mislim da je to tako. Zbog toga sam dobio opomenu, ali sada ću tražiti da potpredsjednik Reiner povuče tu opomenu jer je očito da HDZ jest kradez.
Premijer priča o novom HDZ-u, da se HDZ promijenio, da on kako ga vodi je neki drugačiji HDZ, ali jedno su riječi, a drugo su djela. Vidite i sami koliko je ministara u prošloj vladi otišlo zbog sumnje u koruptivne radnje. Vidite koliko se afera veže sada i za ovu vladu. Prema tome, Vuk je možda dlaku promijenio, ali čudnije. HDZ je dalje ostao KDZ, a jedino što se promijenilo zapravo je predsjednik. Još samo kratko za srijedu, kolona sjećanja. Dakle, vidjeli smo da će se ona održati, doduše pod nekakvim određenim epidemiološkim mjerama koje ipak odudaraju od uobičajenih ovih mjera koje su inače na snazi. Dakle, dozvoljeno će biti okupljanje do 500 ljudi. Danas je bilo i postavljeno pitanje članovima stožera hoće li se za ove predstojeće božićne novogodišnje blagdane isto onda raditi izuzeci kao što se rade za Vukovar. Koji je vaš stav zapravo? Znamo da će biti predstavnici SDP-a u Vukovaru, ali da će izbjeći zapravo bilo kakva okupljanja koja su masovnije. Tako je. Naš stav je tu vrlo jasan. Dakle, u borbi protiv koronavirusa ne može biti iznimaka. I tu uključujemo naravno i dan sjećanja na Vukovar. Mi smo na predsjedništvu donijeli odluku da će u Vukovar otići minimalna delegacija. Dakle, predsjednik još 5 do 6 predstavnika SDP-a, što iz predsjedništva, što iz nekih drugih tijela, koji će položiti vijenac, odati počast svim žrtvama Vukovara i žrtvi grada heroja, a da će ostali saborski zastupnici i članovi predsjedništva svako u svojoj sredini na način na koje je to primjereno također odati počast žrtvama Vukovara. Ja to namjeravam učiniti, na primjer, kod spomenika Crvenom Fići u Osijeku, gdje ću zapaliti svijeće i uz Vukovarsku cestu i na sam spomenik. Prema tome, vremena su takva da zahtijevaju jednostavno drugačiji pristup. To nije naravno usmjereno protiv sjećanja na žrtve Vukovara ili na žrtvu samog Vukovara, nego čisto na borbu protiv virusa. Trebamo biti odgovorni, trebamo se odgovorno ponašati, odgovorno obilježiti i naravno i ovim putem pozivam sve građane i naše članove naravno da zapale svijeću u prozoru i na taj način, na siguran način epidemiološki odaju počast gradu heroja. Naravno, vidjet ćemo kako će to sve skupa izgledati u srijedu. Vama hvala za današnje gostovanje. Hvala vama. A mi odlazimo na kraću stanku. Nakon toga vraćamo se temi dana, presudi za Fimi mediju. Sve ćemo analizirati s odvjetnikom Antom Nobilom.